pozdrav, bok ferovke i ferovci. Nalazimo se na jugozapadnom dijelu Murtera. Ovdje je čak i lipše jer se bolje vide kornati. Priroda je divlja, a plaže su slabije pristupačne, pa ćemo imati mali problem, ne možemo s 4 kotača, zato sam tu ponija Bic. On može svugdje kao pravi tovar, pa ćemo nas dva lipo pronaći jednu dobru učionicu online ferovu za diference načbe drugoga reda. Ja se nadam, danas je subota, kraj je svibnja, da će konačno stati ova kiša, ovaj vitar, ovo promjenjivo vrijeme, pa da će se moći lipše uživati ovakvim lipotama, a pogotovo ako su tu diferencijalne jednadžbe drugoga reda. Što reći, pred nama je izazovan put, pa ja si idem fino sa svojim tovarom spusti dole i pronaći nešto lipo za mene i za vas. Evo, uspjeli smo se spustiti doli. Ako se sjećate, javljali smo se odozgo i rekli smo da ćemo se pokušati nekako domoći ove jugozapadne, dosta nepristupačne obale, zahvaljujući mom tovaru Bicu i ne tako preteškoj opremi i nemre se autom, uspio sam se nekako tu doći, smjestiti i imamo izvanredne uvjete. Naravno, jedino što nas ometa, to je ta famozna bura. No, da nema bure ne bi bilo onih predivnih jedrilica tamo. Danas ćemo se igrati sa diferencijalnim jednadžbama drugog reda, linearnim, nehomogenim, homogenim, tu na Murteru, jugozapadnom dijelu. Mislim da će biti interesantno. Ako želite nekome objasniti na što jednostavniji mogući način koja je suštinska razlika u pristupu rješavanja linearnih diferencijalnih jednadžbi prvog i drugog reda, najbolje je napisati linearnu diferencijalnu jednadžbu prvog reda na ploču y crtica plus f od x, y jednako g od x. Znamo da kakvi god da su f od x i g od x, naravno integribilne funkcije, mi uvijek imamo rješenje u obliku jedne jedinstvene formule, a to je y(x), ako se sjećate, e na minus integral f od x, c plus integral gx e na f dx dx. No, nažalost, mi nismo ovdje u situaciju, pa čak ako stavimo je da je desna strana nula, više imati ovakvu neku, recimo, bajku. Znači, ovo je čisto jedna bajka koja ne vrijedi u slučaju jednadžbi drugog reda. Jednostavno kaže ovdje uvijek, samo ostavi u formulu, riješi, integriraj, uvijek ima šta rješenje. Nažalost, ovdje kaže, ako znaš dva, znaš sva. No, kakva su to dva? Znači, kao da imate jednu vrstu ucjene. Jer niko ti ne garantira da znaš eksplicitno ta dva, a ako ne znaš ta dva eksplicitno, onda nećeš znati ni sva. Evo da. Pa ćemo pokazati, recimo, da općeniti teorem u ovoj situaciji kaže da zamisli kao da imaš ta dva linearno nezavisna rješenja i kao da su oni nosači nekog mostića. Znači, recimo, imamo ovdje nekakve y1 od x, a ovdje imamo y2 od x. Znači, te dvije funkcije su linearno nezavisne, ajmo, rekli bi ljudi, zbog statike ovog mostića. A sva rješenja se nalaze na ovom mostiću i oni su linearna kombinacija ova dva. I jednostavno kažemo da, ako znaš ova dva, onda sva rješenja y od x ove linearne diferencijalne jednadžbe drugog reda su dana kao linearna kombinacija ova dva dolje. Naravno, ovo je ovako, čisto se karikiram, ono, kao dva nosača mostića, oni su linearno nezavisna rješenja zato što da imamo statiku ovoga, a svi rješenja nalaze se kao gore. Međutim, mi stručno zbog linearne algebre možemo fino reći jednostavno, ako znamo bazu rješenja, a to je y1 od x i y2 od x.
ovo je jedan dvodimenzionalni prostor, da bi y1 i y2 dvije funkcije bile u bazi tog skupa svih rješenja, trebaju biti, ako se sjećate, linearno nezavisne i naravno trebaju biti rješenja. Koji su to parovi? Ne mogu biti bilo koje dvije funkcije linearno nezavisne. Mi to dobro znamo iz linearne algebre, recimo da sinus x i kosinus x mogu i tako dalje i tako dalje. Sad ćemo proučiti najbolje kad su f i g konstantni. U tom slučaju, kakve god da su, nazovimo ih p i q, i to se onda zove linearna diferencijalna jednadžba s konstantnim koeficijentima, u tom slučaju mi možemo za bilo koje konstante p i q, za bilo koje koeficijente p i q, možemo naći ova dva nosača mostića, pa ćemo onda naći i sva rješenja. Znači, općeniti rezultat će se uvijek koristiti, naravno on daje neku ucjenu, ali mi sad u konkretnoj situaciji ćemo reći da, ali mi znamo ta dva, kakvi god da su p i q, evo ti ih, a onda, pozivajući se na ovaj općeniti teorem, sva rješenja, kad znamo bazu rješenja, možemo dobiti kao linearnu kombinaciju dva takva. Konkretno, ideja je bila da se linearna diferencijalna jednadžba s konstantnim koeficijentima uvrsti rješenje yx e na lambda x. Lambda je ili realan ili kompleksan broj. Izderivira, onda je to lambda e na lambda x. Još jednom izderivira, onda je to lambda na kvadrat e na lambda x. I vrati u jednadžbu, pokrati se e na lambda x i zapravo se dobije da e na lambda x je rješenje ove diferencijalne jednadžbe pod uvjetom da je lambda na kvadrat plus p lambda plus q jednako 0. Bolje rečeno, ako je taj eksponent lambda, rješenje pripadne kvadratne jednadžbe. No, mi dobro znamo analizu rješenja kvadratne jednadžbe. Obrnuto, ako je lambda rješenje kvadratne jednadžbe, onda je e na lambda x rješenje ove ovdje diferencijalne jednadžbe. Pa ćemo napraviti analizu, odnosno samo se posjetiti, ako se sjećate diskriminanta p na kvadrat manje 4q, najbolje govori o tome hoćemo imati dva realna, dva ista ili dva konjugirano kompleksna rješenja ove kvadratne jednadžbe. A onda za svakav takav slučaj reći što su dvije funkcije u bazi. Pa pogledajmo, znači ako je d veći od 0, znamo da onda kvadratna jednadžba ova tu mora imati dva realna rješenja. Onda je lambda 1 različito od lambda 2 i to je realan broj. U tom slučaju mi jednostavno zaključujemo, pa da, mi znamo da su eksponencijalne onda rješenja, a s obzirom da imamo ih dvije ili imamo dva, lambda 1 i lambda 2, onda nije teško zaključiti i reći pa da, ova dva nosača mostića su ništa drugo nego upravo te dvije eksponencijalne sa ta dva različita lambda 1 i lambda 2. Znači imamo e na lambda 1x i e na lambda 2x su nosači mostića rješenja u ovom slučaju. Znamo mi dobro iz linearne algebre da su e na lambda 1x i e na lambda 2x, ako su lambda 1 i lambda 2 različiti brojevi, da su to dvije linearno nezavisne funkcije. No, kako vidimo, oni su sada i baza skupa svih rješenja ove jednadžbe ako p i q daju diskriminantu pozitivnu. No, sad je došao povijesno najteži trenutak, to je taj granični. D manje od 0 vidjet ćete i D veće od 0 je bilo za očekivati. Imaš dvije lambda različite, tamo su iste na konjugiranom kompleksni, ovdje su realni i šta ćeš drugo, imaš pripadne dvije eksponencijale. No, D jednako 0, ako pogledamo, tada znamo da pripadna kvadratna jednadžba ima jedno takozvanu dvostruku nul točku, jedno rješenje, nazovimo ga lambda 1 jednako 2 jednako lambda, i onda se postavlja u pitanju da, kako ćemo onda vratiti ovoj tu jednadžbi diferencijalno pripadno rješenje kad joj ne možemo vratiti dvije eksponencijalne nego jedno. I onda se neko sjetio genijalno da u ovom slučaju nije samo e na lambda x rješenje, nego i polinomijalna modulacija eksponencijalne funkcije
isto je rješenje ove diferencije načina. I to je naravno bila jedna povijesno velika novost, hej, pa kako to? Nisu znači samo eksponencijali rješenja ove diferencije načina, nego može biti i x na lambda x, ali samo u slučaju kad je d jednako 0. A tad nam i treba, evo ga, i taj problem da nemamo dvije eksponencijale, nego samo jednu je razriješen kao x puta ta eksponencijala. I to je definitivno povijesno bilo najteže razobličiti. Ovo dalje, d manje od 0, to nije bio nikakav problem. Zašto? Pa svi su već dobro znali, ako se sjećate onaj e na i fi, trigonometrijski oblik kompleksnog broja, e na i fi je kosinus fi plus i sinus fi i tako dalje. I onda su rekli, pa dobro, u redu, nije problem ako je lambda 1,2 alfa plus minus i beta, tada ćemo imati opet dvije eksponencijale, jedna s alfa plus i beta, druga s alfa minus i beta, ali to kad se prebaci na realno područje rezultirat će, ako se sjećate, onim fenomenalnim kosinus beta i sinus beta od x. Pa onda imamo da je prva e na alfa x kosinus beta x, a druga rješenje pripadno koje je linearno nezavisno zajedno sa ovima, to je e na alfa x sinus beta x. Kako vidite, plus minus se pretočio u kosinus sinus, a ovaj e, ako se sjećate, po Euleru je otišao e na alfa x. Naravno, kad se ovo vrati tu i malo se iskombinira u smislu da naravno rješenja diferencije jednadžbe gdje su p i q realni konstante i y x realno, onda na kraju uzme se realno jednadžbe moraju biti realne. Znači dvije realne funkcije u ovom slučaju koje su linearno nezavisne su e na alfa x kosinus beta x, e na alfa x sinus beta x, realne funkcije koje su rješenja ove diferencijalne jednadžbe. I tako, za bilo koji p i q samo su moguća ova tri slučaja, ali za svaki od ta tri slučaja mi smo dobili pripadno rješenje. Što će reći, za svaki p i q smo pokrili ovaj općeniti rezultat. Za svaki p i q imamo bazu ovog rješenja. Imamo nosače, mostića i sva rješenja su linearna kombinacija ova dva nosača. Na ploči imamo tri simpatične diferencijalne jednadžbe drugog reda s konstantnim koeficijentima, homogene, desna strana je 0, pa čisto ono malo još utvrdimo prethodnu ploču prije nego što krenemo malo na ozbiljnije primjere, a to je da svakoj od ovih ćemo pridružiti određenu karakterističnu jednadžbu. Po onom principu y(x) na lambda x u vrsti dobi za lambda pripadnu kvadratnu jednadžbu. Ovdje smo namjerno birali da razlike budu među koeficijentima što manje, da vidimo kako samo određeni plus ili minus može doći do drastičnog različitog oblika rješenja kvadratne jednadžbe, onda pripadne i diferencijalne. Znači u ovom slučaju ako y dvocrtici pridodijelimo lambda na kvadrat, minus koeficijenti ostaju, ako y crtica pridodijelimo lambda i plus i nultoj derivaciji pridružimo lambda 0, a to je 1, onda smo dobili da y dvocrtica manje y crtica plus y jednako 0 korespondira sa pripadnom svojom kvadratnom jednadžbom lambda na kvadrat manje lambda plus 1 jednako 0. Ako razriješimo sada lambda 1,2, to je minus b kroz 2, to je u ovom slučaju, ako se vidite, to je 1/2, plus minus korijen iz diskriminante, to je 1 manje 4ac, to je minus 3, pa onda je to zapravo korijen iz minus 3, odnosno korijena iz 3 kroz 2i. Što će reći da je alfa jednako 1/2, a beta je jednako korijena iz 3 kroz 2. Naravno, ovo bi se moglo i svesti kao i na potpuni kvadrat. Primijetite, ovo je lambda manje 1/2 pa sve na kvadrat, zbog ovog prvi na kvadrat dvostruki prvi. Ostaće još ovdje onda viška plus 1/4, pa oduzmete minus 1/4, pa se ovdje dobije 3/4, pa se prebaci na onu stranu, pa zapravo imate lambda manje 1/2 na kvadrat jednako
minus 3/4, pa se izluči pripadni plus minus korijen, pa se zapravo dobije lambda minus 1/2 jednako plus minus korijena iz 3 kroz 2 i moguće to i na taj način dobiti. U redu, pa onda po rješenju, ako imamo konjugirano kompleksna rješenja, onda skup svih rješenja ove jednadžbe linearna kombinacija dva linearno nezavisna, a to je e na alfa x kosinus beta x, u ovom slučaju to je e na 1/2 x kosinus od beta, a to je korijena iz 3 kroz 2x. Ne zaboravite pisati i x. Ljudi se previše opterete kvadratna jednadžba lambda 1, lambda 2, ali kad lijepe to je e na lambda 1x, u ovom slučaju e na alfa x, pa i tu x i ovdje x možete ovako napisati. Plus c2 e na 1/2 x, a ovdje imamo sinus od korijena iz 3 kroz 2x. Znači, ako vas neko pita što je baza skupa svih rješenja ove diferencijalne jednadžbe, rećete jednostavno, to je e na alfa x kosinus beta x zarez e na alfa x sinus beta x za alfa 1/2 i beta korijena iz 3 kroz 2. Znači, to je ona baza y1, y2 koja nosi sva ova rješenja. To nam je bitno naravno, jer kad budemo išli dalje raditi ove nehomogene varijacije konstanti, onda će nam zaista onda ovo c1 y1 plus c2 y2 biti važno i za rješavanje nehomogenih linearnih diferencijalnih jednadžbi. Pogledajte, ovdje samo su zamijenili se y, ovi plus i minus, pa ćemo onda dobiti lambda na kvadrat plus lambda minus 1 jednako 0, što će bitno utjecati na rješenje, jer tad opet imamo minus b kroz 2a, to je minus 1/2 plus minus, a ovdje imamo b na kvadrat, to je 1 manje 4, minus puta minus je plus, pa je to korijena iz 5 kroz 2. Ovdje imamo drugčiju bazu, y1, y2, dvije realne eksponencijale. Pa ćemo onda zapisati da je skup svih rješenja ove linearna kombinacija te dvije eksponencijale. C1 e na eksponent minus 1/2 plus korijena iz 5 kroz 2 puta x plus c2 i još imamo e na minus 1/2 x minus korijena iz 5 kroz 2 i ovdje. Ovdje smo stavili x, ali nema potrebe. Ovaj ćemo lambda 2 staviti u zagradi puta x. Dobro. Ovo je sad rješenje ovog slučaja. Koliko god da je taj realni nezgodan kao, on je sve ovo puta x i ovo sve puta x. Znači ovdje imamo onu bazu od dvije realne eksponencijale. I na kraju rekli smo onaj najteži povijesni trenutak, odnosno slučaj, to je onaj rubni d jednako 0. Zato što ako ovdje korespondiramo sa pripadnom jednadžbom, dobit ćemo lambda na kvadrat manje 4 lambda plus 4 jednako 0, što je zapravo lambda minus 2 pa na kvadrat jednako 0, pa imamo da nam je lambda 1 jednako lambda 2 jednako 2. Pa nemamo dvije eksponencijale, ali osim ove eksponencijale e na 2x dodat ćemo i njenu polinomijalnu modulaciju x e na 2x, koja je isto rješenje ove diferencijalne jednadžbe, što je bila povijesno jedna velika novost, kako znači ima nešto što i nije nužna eksponencijala, što može biti rješenje linearne diferencijalne jednadžbe drugog reda. Odgovor je da. I onda dobijemo da je rješenje y od x jednako linearna kombinacija e na 2x i plus c2x e na 2x. U ovom slučaju dva linearno nezavisna rješenja, odnosno baza, je ništa drugo nego e na 2x, x e na 2x. Ili ovo je y1, ovo je y2. Ovdje je y1, ovo je y2. Ovdje smo već rekli što je y1 i y2. Znači, na jednoj ploči pokrili smo sva ta tri slučaja. Znači, ovdje smo imali d manje od 0, ovdje smo imali d veće od 0 i d jednako 0.
I naravno, kad rješavamo nehomogenu, ova homogena se prvo riješi u par sekundi, samo napišeš brzo karakterističnu pripadnu jednadžbu, to je kvadratna, riješiš i odmah zapišeš pripadna rješenja. Isto tako ovdje, a onda kad u jednoj toj jednadžbi to napraviš, onda ideš dalje rješavati pripadnu nehomogenu. Kako se to radi? Na dva načina, pa ćemo sad vidjeti u nastavku na sljedećoj ploči. Sad ćemo pogledati čisto kratko teorijsku osnovu za nehomogenu linearnu diferencijalnu jednadžbu drugog reda. Naime, namjerno smo ponovo tu napisali linearnu diferencijalnu jednadžbu prvog reda, nehomogenu sa g od x različito od nula. Ovdje ću imati takozvanu vanjsku silu veliko f od x, čisto da posjeća da je to nekakva vanjska sila koja djeluje na ovaj unutarnji zakon sačuvanja energije, unutarnji mehanizam, kad je jednako nula. I ako se sjećate, tu smo imali, po ko zna koji puta ćemo ponoviti ovu formulu, to je ona bila e na minus integral f dx, što množi c plus integral g e na integral f dx. No, ono što je interesantno, ovo kad se sad izmnoži, to će biti takozvano rješenje, opće rješenje homogenog dijela, to je kad se stavi nula, a ovo drugo će biti, nećete vjerovati, partikularno rješenje. Ova filozofija da se rješenje opće ukupne jednadžbe može napisati kao rješenje, opće rješenje homogenog dijela plus jedno konkretno partikularno ukupne jednadžbe, zapravo vrijedi isto i ovdje. Znači, y od x ćemo dobiti kao yh od x plus, a ovo jedno konkretno yp od x. Pri čemu napišimo, da ne bi došlo do zabune, yh od x rješava pripadni homogeni dio, znači pogađa nulu, a to je znači u tom slučaju yh dvocrtica plus f od x yh crtica plus g od x yh jednako nula. I znamo iz prethodne ploče da zapravo ovdje pronalazimo ona dva linearno nezavisna i znamo da je zapravo yh od x linearna kombinacija dva linearno nezavisna rješenja. C dva puta i y1 i y2 su, ako se sjećate, na prethodnoj ploči predstavljali bazu skupa svi rješenja ove homogene ili takozvanog homogenog dijela. Međutim, kad je u pitanju sad, kad se znači izjednači s nulom, naće se yh od x na način koji smo govorili na prethodnoj ploči, onda treba još vidjeti što je yp. Yp je jedno konkretno rješenje koje pogađa desnu stranu f od x. Znači, kad ubacimo ovaj unutarnji mehanizam, tada nećemo dobiti vanjsku silu kao kod ukupnog rješenja, odnosno nećemo dobiti jednako nula kao kod općeg rješenja homogene, upravo ćemo dobiti vanjsku silu f od x, s tim što je to jedno konkretno rješenje, a mi tražimo sva rješenja. U čemu je razlika između y koji isto pogađa f od x i ovog yp koji isto pogađa f od x? Pa ovdje su sva rješenja, ovo je jedno konkretno rješenje. No, ako mi nađemo sva rješenja ove i jedno konkretno od ove, kad se to zbroji, time smo dobili sva rješenja od ove gore. Znači jednostavno sad kad ovo zbrojimo gore i dole, primijetite i napravimo ovdje jedan plus ove dvije jednadžbe, onda se lako zbog linearnosti druge derivacije i prve derivacije i same ove funkcije, zbroj lijevi strana će biti ova tu, a na desnoj f od x plus 0 bit će f od x, naravno na svakom mjestu yh plus yp bit će jednako y. Međutim, to je to. Ali kako naći yp? Pa prva metoda kaže, pogodit ćemo yp od x sa određenim oblikom koji će odgovarati desnoj strani. Znači, ako je desna strana eksponencijalna oblika, onda će i yp biti eksponencijalna.
naravno ako je e na 2x i ovo je e na 2x, ako je recimo ovo trigonometrijska, onda će yp isto biti trigonometrijska, ako je polinom, onda će y5 biti. Znači, ovisno kakva je desna strana, u ovaj mehanizam treba ubaciti takav tip funkcije, izjednačiti koeficijente i naći y5. To je prva metoda za efektivno pronalaženje tog jednog y5 jer nam je on važan. Ovo ćemo uvijek naći kao prvi korak, jako brzo, ali ostaće ovaj y5 visit što to je. Drugi način, Lagrangeova varijacija konstanti, koju smo radili i ovdje, samo što smo ovdje varirali jednu konstantu, ako se sjećate, ovdje sad imamo dvije konstante, jer je dvodimenzionalan prostor svih rješenja, pa onda, znači, varijacija konstanti kaže da ako smo riješili pripadnu homogenu, onda rješenje ukupne, to je sva rješenja ukupne, se dobiju tako što C1 i C2 variramo, nisu više kao konstante, bolje rečeno stavljamo i kao da su funkcije. Pa onda y od x, opće rješenje ukupne, po varijaciji konstanti je C1 od x, y1 od x, plus C2 od x, y2 od x. Razlika između ove i ove jednadžbe u desnoj strani, ovdje je 0, ovdje je f od x, ali zato ovdje će biti dvije konstante. A kad je u pitanju rješenje od ove, imamo f od x, ali onda u rješenjima neće biti konstante, nego će biti funkcije c1 od x, c2 od x. Naravno, y1 od x, y2 od x ostaju, oni su i dalje zaduženi za ovaj unutarnji mehanizam koji će sve potjerati u nulu. Znači primijetite zapravo, tu se jako fino vidi u čemu je razlika između ovoga i u čemu je razlika između pripadnih općih rješenja. To je bit varijacije konstanti. Naravno, tamo smo jednostavno, ako se sjećate u ovoj jednadžbi, varijacijom konstante je jednako 0, našli onaj c prozvali za c od x, uvrstili u jednadžbu, našli c crtica od x, integrirali, našli c od x, vratili i dobili opće rješenje nehomogeno. Ovdje to baš nije tako jednostavno jer se radi istovremeno o dvije i c1 od x i c2 od x, bude rečeno c1 crtica od x i c2 crtica njene derivacije će se pobrinuti za funkciju vanjsku silu f od x. Pa onda bi bilo dobro na pamet znati sustav varijacije konstanti za c1 crtica c2 crtica, linearni sustav, znači c1 crtica puta y1 plus c2 crtica y2 jednako 0. To je prva jednadžba ovog linearnog sustava, a druga je c1 crtica y1 crtica plus c2 crtica y2 crtica jednako konačno ova vanjska sila. Ovo je linearni sustav po nepoznatima c1 crtica c2 crtica. Koeficijenti su funkcije y1 i y2 u prvom redku i u drugom y1 crtica, y2 crtica i desna strana f od x. Niko se nije žalio, svi jednostavno lako riješe ovaj sustav, jer je linearan, kako god. I što je još najinteresantnije, u prvoj jednadžbi imamo jednako 0. No, kad se nađu c1 crtica, c2 crtica, kao i kod ovog tu, treba onda integrirati pa naći c1 od x i c2 od x i vratiti tu i dobiti rješenje ukupne jednadžbe. Kako se ovo izvodi? Pa bolje je bilo zapamtiti, naravno da se to može, ali kad se sad uvrsti ovo tu, u ovu jednadžbu nastane jedan veliki kupus i da se to sve pokrati lijevo desno, bolje to ne izvoditi nego jednostavno napisati ovo rješenje, uvijek riješeno. Evo, konačno imamo jednu pravu linearnu diferencijalnu jednadžbu. Svaki bi bio ispit ponosan da mu se pojavi ovako jedna lipa jednadžba i skripte, to je zadatak 4.6, kaže naći opće rješenje ili sva rješenja diferencijalne jednadžbe y dvocrtica manje y jednako i dosta osebujna vanjska sila. 4x na x plus 2 sinus x. Bilo bi dobro odmah reći vašu koncepciju rješenja, tako otvoriti. Reći jednostavno, opće rješenje y od x tražimo u obliku y h od x plus yp1 od x i plus yp2 od x. I onda reći pri čemu je yh rješava ovaj homogeni dio.
znači opće rješenje homogenog, ili ti ga yh dvocrtica manje yh jednako 0. Pa ćemo to naravno riješiti. Dalje, a yp1 je jedno partikularno rješenje koje pogađa samo ovaj, kao da je tu 0, znači on zadovoljava jednadžbu y dvocrtica p1 manje y p1 jednako 4x e na x. Znači on ima istu lijevu stranu, ova jednadžba, ali na desno je samo 4x e na x. Dok yp2 zadovoljava jednadžbu yp2 dvocrtica manje yp2 jednako 2 sinus x. I onda ono pravilo superpozicije rješenja, što bi rekli fizičari superpozicija sila, ako sad zbrojimo ove dvije diferencijalne jednadžbe, onda na desnoj strani ćemo dobiti upravo desnu stranu ove jednadžbe. No, ako zbrojimo lijeve strane koje su iste kao i polazna, onda ćemo dobiti da zapravo yp1 plus yp2 je jedno partikularno rješenje, zato što kad se zbroje ove dvije druge derivacije ovdje zapravo onda će se pojaviti umjesto yp1 dvocrtica plus yp2 dvocrtica pojavit će se pod zagradom yp1 plus yp2 pa dvocrtica. To vrijedi i ovdje, pa kad sad budemo sličiti da je to neki novi yp, onda ćemo imati da zbroj ova dva partikularna rješenja ove i ove jednadžbe je zapravo partikularno rješenje ove ovdje. Znači, ako se desne strane zbrajaju, a linearna diferencijalna jednadžba drugog reda, onda se, kad se zbroje ukupne jednadžbe, zbroj pripadnih partikularnih rješenja ove dvije je partikularno rješenje ove ukupne. Definitivno logično, ali toliko se to lako provjeri da je to jednostavno to. Pa ćemo mi fino prvo riješiti ovo opće rješenje homogene, kako se to rješava, rekli smo pa korespondiramo, s obzirom da je ona s konstantnim koeficijentima sa pripadnom kvadratnom jednadžbom lambda na kvadrat manje 1 jednako 0, pa onda nađemo rješenje lambda 1 jednako 1 i lambda 2 jednako minus 1, pa zaključujemo da imamo dvije različite eksponencijale koje su linearno nezavisne i rješenje su ove homogenog dijela i nose taj skup svih rješenja, odnosno y od x je linearna kombinacija c1 puta e na lambda 1x, s obzirom da je to 1, onda je to x plus c2 e na lambda 2x, to je minus, pa je to minus x. Na kraju ćemo naravno, kad budemo sad sve ove komponente našli, zalijepili sličice, onda ovog se sjetiti. S obzirom da sad ovdje radimo takozvanim pogađanjem rješenja, ovo ćemo pogađanjem rješenja i ovo je to, onda nam ovaj oblik dalje neće utjecati kao kod varijacijskih konstanti koji će jako utjecati, no čisto provjerimo radi estetike je li dobro riješena homogena, pripadna je. Idemo još riješiti dvije jednadžbe, naravno ne opće rješenje nego partikularno, jedno konkretno metodom pogađanja. Znači, rješavamo jednadžbu y dvocrtica p1 manje y p1, ne mora se ovdje pisati p1, p1. Evo, ja to čisto da se ne bi zaboravio i pomiješao sa ovim, ništa drugo, naravna stvar. Jer vi ja pišete desna strana je 4x e na x. I potrebno je sada, ovisno kakva je desna strana, a ovdje vidimo da je 4x e na x, pretpostaviti kako bi to bilo rješenje. Naravno, nije to pogađanje tek tako, zna se iz iskustva da ako imamo x puta eksponencijalu, da onda i rješenje mora biti neki polinom puta e na x. Prosto je nemoguće očekivati da ćete ovo pogoditi sa ax plus b puta e na x, zato što imamo ipak drugu derivaciju i mora se ipak staviti malo veći stupanj ovog množitelja ili modulacije. Pa onda ćemo pretpostaviti yp da je funkcija, recimo u obliku ax na kvadrat plus bx e na x.
Tvrdimo da ako sad ovu funkciju ubacimo kroz ovaj stroj lijeve strane, kroz ovaj zakon održanja, odnosno mehanizam kako funkcionira ova jednadžba, da ćemo uspjeti dobiti, odnosno pogoditi 4x e na x. Naći ćemo a i b, tako da će ovo zaista biti jedno konkretno rješenje. Pitanje je, zašto nismo dodali i plus c puta e na x? Pa da smo dodali c puta e na x, on bi otišao u nulu. On nikad neće pogoditi ovo. Zašto? Pa zato što je to rješenje homogenog dijela. Primijetite kad se u ovu lijevu istu stranu ubaci c e na x, on će otići u nulu. A što će nam on onda u ovom slučaju ovdje? Počela je ponovo burat, tako da moram biti oprezan, skočiti na opremu ako slučajno poleti. Provjeri bi samo sekundu da nije zarotirala ovaj iPad. Je, zarotirala ga je, čovječe, skroz, moram ga vratiti. Evo ga. Evo ga. Sad sam ga vratio. Dobro. I sad ništa drugo nego jednostavno nađemo prvu i drugu derivaciju ove funkcije. Imamo produkt y crtica od p, derivacija od prvog je 2ax plus b što množi e na x plus, a onda imamo još sad ovo prepisati, derivirati, onaj tamo ostaje isti. To je ax na kvadrat plus b x puta e na x. Sad trebamo naći i drugu derivaciju, no istovremeno ćemo naći drugu derivaciju. Istovremeno ću naći i drugu derivaciju i uvrstit ćemo je tu u ove elemente. Da jednostavno uštedimo. Primijetite, ova druga derivacija ima ovako, možemo naravno izvučiti ovdje e na x i malo srediti, ali recimo, ajde da nemamo sad tu vremena, imat će ovdje 4 dijela, primijetite, znači svaki put imamo jedan mali produkt. Znači, pa onda umjesto ove y dvocrtica odmah ovdje stavljamo, deriviramo ovo još jednom, pa primijetite, to je 2a puta e na x plus, sad ovo prepišem, a od e na x je e na x. Dalje, sad deriviramo ovaj tu, znači to je 2ax plus b puta e na x i plus, sad ovaj prepišemo, deriviramo e na x, to je opet e na x. To je sve zajedno y dvocrtica od p2. A čujte, ne gine nam, jednostavno nije laka ova desna strana. Ovaj zadatak 4.6 je dosta reprezentativan. Ali rekli smo, on zaslužuje biti na bilo kojem pismenom kao jedan dosta viđeni zadatak. Dosta viđeni zadatak. Dobro. I tu još trebamo oduzeti minus samo ovo rješenje. Ax na kvadrat plus bx puta e na x jednako. I sad nam se ovo krati i kad izlučimo one dijelove uz x i one koji nemaju x, da skratim priču, dobit ćemo, nećete vjerovati, 2a, ovaj tu 2a i dobit ćemo b plus b 2b. To je bez e na x-a. Plus, a uz e na x ćemo dobiti 2x i 2x, to je 4ax puta e na x. I sada znamo da ovo je lijeva strana, da ta lijeva strana mora biti, odnosno ovo tu, jednako 4x e na x. Iz čega jednostavno slijedi da je, primijetite, a jednako 1, a iz ovog slijedi da je a plus b jednako 0 kad se skrati s 2, pa je b minus a, pa je onda b jednako minus 1. S obzirom da ćemo mi sad morati obrisati ova dva donja retka, jer bi htjeli naći i ovo drugo, sad ćemo vratiti i konačno zapisati ovdje a. 1 i b minus 1 i stavit ćemo tu gore, znači y p1, partikularno rješenje zna se od koga, od ove jednadžbe, je jednako, a je 1, pa je to x na kvadrat, b je minus 1 puta e na
x. To će nam trebati na kraju kad budemo zapisivali sve ove dijelove i rekli opće rješenje ukupne ovo plus ovo plus ovo. Sad ćemo izbrisati ova zadnja dva retka i rješavati ovu tu jednadžbu, odnosno njeno partikularno rješenje. Istom metodom pogađanja, ovo je daleko jednostavnije nego ovaj tu prvi dio. Sad ćemo još riješiti y2, znači rješavamo partikularno rješenje od jednadžbe y dvocrtica manje y jednako 2 sinus x. Kao i u slučaju ove tu prethodne što smo imali, odnosno ove tu, ne morate nužno pisati ove indekse, niti ovdje. Zna se da je to taj y. Ja sam ovdje čisto da se ne bi slučajno zabunio na kraju, da ne bi pomiješao y5 i y5 sa y. Ipak y je opće rješenje ove jednadžbe ukupne, a ovo su pojedinačna rješenja ovih pojedinačnih jednadžbi. Naravno, ako je desna strana, odnosno vanjska sila oblika trigonometrije, da ćemo tražiti partikularno rješenje u obliku trigonometrije. To je sa istom frekvencijom koja je ovdje. Znači, za pretpostaviti da će to biti znači, funkcija a sinus x plus b kosinus x. Međutim, ako nemamo ovog člana y crtica, koji će ostati na kosinusu ako ubacimo sinus, nego samo imamo y dvocrta y, onda je nepotrebno pretpostavljati još ax sinus x plus b kosinus x. Dovoljno je pretpostaviti da je y p2 od x jednako a sinus x. Naime, to je sad stvar iskustva. Stvar je iskustva da ako bi imali još eventualno y crticu, takozvani konvektivni član, odnosno prvu derivaciju, ako želite pogledati sinus, morate ubaciti a sinus x plus b kosinus x. No, ovdje imamo samo druge derivacije, pa primijetite da nije teško primijetiti da je druga derivacija, prva je a kosinus x, a druga je minus a sinus x. Odatle slijedi, kad to ubacimo u jednadžbu, umjesto druge derivacije piše minus a sinus x, ovo je ona druga derivacija od ovog rješenja, minus samo rješenje a sinus x, a to mora biti jednako 2 sinus x. No, minus a je minus 2, odatle slijedi da smo dobili da je a, primijetite, minus 2a jednako 2, a je minus 1. A je minus 1. Znači, partikularno rješenje ove jednadžbe gdje je vanjska sila 2 sinus x je minus sinus x. I uvijek to možemo i provjeriti. Znači, ako ubacimo minus sinus x tu, onda ćemo dobiti zbog druge derivacije ponovo sinus x i minus minus sinus x je sinus x plus sinus x je 2 sinus x, pa pogodili smo 2 sinus x. Tako da je puno bilo lakše pogađati 2 sinus x sa ovakvom lijevom stranom nego li pogađati 4x e na x. I sa ovakvom lijevom stranom, s obzirom da je upravo e na x bio jedno rješenje homogenog, pa smo ovdje morali dizati na kvadrat i tako dalje. U svakom slučaju, sad smo u mogućnosti da ovo tu, s kojim smo krenuli u zadatak, kako smo otvorili zadatak, da jednostavno možemo i završiti taj zadatak, pa pišemo da je ukupno rješenje, sva rješenja ove ukupne jednadžbe jednako y(h) od x, a to je c1 e na x plus c2 e na minus x plus, onda dobijemo yp1 dodamo, a to je x na kvadrat minus x e na x i plus, još na kraju, rekli smo, odnosno minus na kraju, minus sinus x. Evo ga, ovo tu smo sada zalijepili sve sličice koje smo našli u prethodna 3 koraka. Isto je jedan dosta ozbiljan zadatak, zadatak 6, 7, y dvocrtica plus 2 y crtica plus y jednako 3 puta e na minus x puta kvadratni korijen iz x plus 1. Znači, opće rješenje ove linearne diferencije jednadžbe drugog reda. Tu već piše da je to varijacijom konstanti, ali vjerujte, nema potrebe ovdje pisati varijacijom konstanti. Mi znamo da je opća strategija, opće rješenje
y od x je yh od x opće rješenje homogene plus jedno partikularno. Vidjeli smo na prethodnoj ploči, to partikularno smo pogađali. Ako bi ovdje htjeli pogađati, jako bi teško mogli sa lijevom stranom i sa nekim yp pogoditi funkciju e na minus x puta korijen iz x plus 1. Jednostavno, to nije forma za pogađanje. Rekli smo, ili imaš čistu eksponencijalu, trigonometriju, polinome ili njihovu linearnu kombinaciju, ali nikako produkt. Mi još nismo sreli da bi eventualno ovako nešto neko tek tako išao pogađati i pretpostaviti i reći da, znam ja yp od x tražiti u tom i tom obliku, ubacio i tražio. To je jednostavno netočno. Pa smo automatski to napisali varijacijom konstanti, iako je zna da ovo je zadatak za varijacijom konstanti. Rekli smo na onoj jednoj prethodnoj ploči, prvo ćemo riješiti pripadnu homogenu. Znači yh plus 2y crtica h plus yh jednako s desne strane 0. Ovo ćemo takozvanom homogenom dijelu, s obzirom da je to s konstantnim koeficijentima, pridodijeliti pripadnu jednadžbu kvadratnu lambda na kvadrat plus 2 lambda plus 1 jednako 0. Onda ćemo to riješiti pa vidimo da tu su rješenja lambda 1 jednako lambda 2 jednako minus 1. Zašto? Pa to je lambda plus 1 pa sve na kvadrat, jel tako? Pa onda vidimo da je zapravo lambda jednako minus 1 dvostruka 0 točka i to je onaj slučaj, ako se sjećate, kad je diskriminanta jednako 0, no bez obzira na sve mi znamo da je onda rješenje linearna kombinacija od e na minus x, jer je lambda 1 minus 1, i x puta e na minus x. No, Lagrange je rekao, ali mi želimo naći ukupnu jednadžbu, pa ću onda jednostavno umjesto c1 staviti c1 od x i c2 od x. To se zove variranje konstanta. Pa idemo odmah napisati da onda opće rješenje od ove tu tražimo u obliku ne konstante nego funkcije c od x puta e na minus x plus c2 od x puta x e na minus x. Jako je važno prije varijacije konstanti reći što je baza rješenja od ove tu. Vidimo pa ko baza rješenja su e na minus x i x e na minus x. To je ovaj slučaj da je jednako 0. Pa ovo će nam biti jako važno jer to su oni y1 i ovo su y2. Zato što ćemo ovdje sada u ovom sustavu najbolje ga odmah napisati općenitom pod C1 crtica, C2 crtica, to je linearni sustav za varijaciju konstanti. Jako je važno znati što je y1, y2 i što je vanjska sila, to je ovdje f od x, takozvano vanjsko djelovanje. Znači napišimo onda kako izgleda sustav za varijaciju konstanti. Znači c1 crtica, y1 plus c2 crtica, y2 jednako 0, to je prva jednadžba, a druga jednadžba je c1 crtica, y1 crtica plus c2 crtica, y2 crtica jednako vanjska sila f od x. Sad ćemo zalijepiti sličice. Naime, mi znamo dobro što je y1, što je y2 i dole se jako brzo nađu pripadne derivacije, izjednači se, imat ćemo malo viška nx i to se sasvim fino rješava. Znači idemo sad napisati ovaj sustav ponovo. Znači kada ga tu napišemo, primijetite da ćemo dobiti sljedeće. Znači c1 crtica puta e na minus x. Onda malo tu razmaknimo jer ovdje ćemo imati ovo deriviranje dole. Plus c2 crtica, a ovdje će doći ovo drugo rješenje. x e na minus x jednako 0. Ovo je y2, ovo je y1. Malo smo razmaknuli tako da nam bude jedno ispod drugoga. Dalje, ovdje sad ide c1 crtica puta, ali više nije y1 nego y1 crtica. Pa onda pišemo derivacija od e na minus x je minus e na minus x plus c2 crtica, a ovdje sad imamo derivaciju od ove funkcije x e na minus x. To je produkt, pa to je e na minus x i minus x e na minus x jednako 0. Odnosno ne jednako 0, nego jednako vanjska sila f od x. Malo sam se požurio, to je onda 3 e na minus x puta ovaj korijenčić x plus 1. Primijetimo da ovdje imamo viška na svakom mjestu multiplicira e na minus x. Pa ćemo ga kratiti, e na minus x, ovdje
ovdje, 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 pa će nam zapravo ostati puno jednostavniji sustav, znači ostaće C1 crtica plus x C2 crtica jednako 0, a donja će biti minus C1 crtica plus 1 minus x C2 crtica jednako 3 korijena iz x plus 1. Rekli smo, nikad se niko nije žalio sa ovim linearnim sustavom od C1 crtica C2 crtica. Ajmo reći, zbrojimo prvu i drugu, primijetite da se onda ovi tu krate i ostaće samo da je odatle C2 crtica zapravo jednak čemu? Pogledajte, x i minus x se kratilo, ostalo je C2 crtica jednako 3 korijena iz x plus 1. Ovo se jako jednostavno integrira. Zapravo imamo x plus 1 pa na 3 polovine kroz 3 polovine, pa je to zapravo ovo, to sad tu možemo i zapisati. Znači ovo sad kad se prointegrira, kad se udari integral, dobit će se da je C2 od x ništa drugo nego ovo na 3 polovine kroz 3 polovine, 3 se krati i ostaće onda 2 na korijen iz x plus 1 na treću. I naravno, ne zaboravite dodati još konačno konstantu c. Znači, funkcija c2 od x je integral od c2 crtica plus ova konstanta c2. Neki neće odmah integrirati. Neki kaže, ja sam našao c2 crtica, idem naći još c1 crtica. A onda ću sve to pointegrirati, što je ok. A evo, ja sam jednostavno željan dobrog integriranja, nisam se mogao smiriti. Pa sam rekao, čim sam našao c2 crtica, odmah ću naći c2 od x staviti sa strane, jer sve na kraju moramo vratiti tu. Ne zaboravimo to na kraju vratiti. U redu, idemo sad vidjeti što je C1 crtica, jer smo ga tu eliminirali. Međutim, C1 crtica nije teško vidjeti da je iz prve, jer ovo je linearni sustav, jako jednostavno, pogotovo što ova jednadžba dole je homogena. Moram samo provjeriti kameru da nije se zakrenula zbog bure. Nije, sad zasad je sve ok. Pa onda nije teško vidjeti da zapravo ovdje imamo da je C1 crtica iz prve jednako minus x C2 crtica. Ali mi znamo što je C2 crtica. C2 crtica to je znači minus 3x kvadratni korijen iz x plus 1. Što znači da je C1 integral C1 od x je integral od minus 3. I sad primijetite da x plus 1 možemo prozvati da je to neka varijabla t, jel tako? Pa dobijemo samo korijena iz t, već se malo olakšavamo. A ovdje je umjesto x onda zapravo t manje 1. Pa imamo integral t manje 1 korijena iz t, a primijetite da ako je x plus 1 t, onda je dx jednako dt.